zbog izgradnje rotora vozi se obilaznim pravcima u Velikoj Gorici. Mimohodom ulicama grada proslavljen rođendan DVD-a Velika Gorica. Velikogorički Brass Festival ugostio renomirane glazbenike. Dobar vam dan i dobrodošli u pregled najvažnijih zbivanja iz Velike Gorice i Turopolja. Počela je izgradnja rotora koji bi trebao rasteretiti promet u samom centru grada i podići razinu sigurnosti u prometu. Gradonačelnik Dražen Barišić sugrađane moli za strpljenje te da za vrijeme radova koriste obilazne pravce. Na križanju ulice Matice Hrvatske i Slavka Kolara u Velikoj Gorici automobile i javni prijevoz zamijenili su radni strojevi i bageri. Ovdje će se sagraditi rotor koji će imati svojih velikih prednosti. Od radova koje će se ovdje izvršiti, bit će zamjena postojećih instalacija, potrebnih instalacija, posebno vode, kanalizacije, oborinske odvodnje, isto tako i instalacija koje su u nadležnosti Hrvatske elektroprivrede, koje će oni svoje instalacije zmijeniti za svoje potrebe. Ukupna cijena radova je iznosi 3 milijuna i 600 tisuća kuna. Investitori su grad Velika Gorica i trgovačko društvo VG Vodoopskrba u ovim instalacijama koje sam prije naveo, a to su voda i odvodnja. Povećat će se protočnost prometa i osigurati bolja prometna sigurnost, poručuju iz grada. Biće smanjena brzina kod ulaska u same rotore, s tim da će i proglednost, obzirom da se samo radi o desnom skretanju, bit će puno bolja. I bit će veća sigurnost kod samih pješaka prilikom prelaska ovog rotora. Iako je planirani rok završetka radova do početka nove školske godine, uz dobru vremensku prognozu, novi kružni tok mogao bi biti pušten u promet i prije blagdana Velike Gospe. Gradonačelnik Dražen Barišić i direktor VG Vodoopskrbe Stjepan Rak sa suradnicima obišli su radove na 2700 metara vodovodne mreže u naselju Donje Podotočje. Vrijednost radova je 1.150.000 kuna, a bit će gotovi za oko mjesec dana. Ovdje u ovom takozvanom posavskom dijelu smo u prvoj fazi izgradnje vodovodne mreže koja će omogućiti priključenje za sada oko 30 naših sugrađana i to besplatno. A onda ćemo u drugoj fazi koja će vrlo vjerojatno slijediti već sljedeće godine završiti sve prstene takozvane i pokriti i manje periferne ulice kako bi doista svi dobili vodu u svojim kućanstvima. Ima interesa. Sad čekamo još i ove ulice pa bit će to veliki dio će se ovoga priključiti. Zajedno s vodovodom koji se gradi u Dubrancu, Gorička naselja dobit će i 5 novih kilometara vodovodne mreže. Novi gradski vrtovi otvoreni su u Teslinoj ulici. Osim parcela, urbani poljoprivrednici su na korištenje dobili vrtnu kućicu u kojoj se nalazi alat za obrađivanje zemlje te motornu kosilicu. Sve više Velikogorićana poljoprivredom se bavi u urbanom dijelu grada. Nakon vrtnih parcela u Podbrežnici, otvorene su i one u Teslinoj ulici. Priliku za proizvodnju hrane i ukrasnog bilja dobilo je 45 obitelji, među njima i obitelj Batur. Na 50 četvornih metara već su posadili svega pomalo, od tikvica, mahuna, rajčica do krastavaca. Dosta povrća se može dobiti kad ne moraš kupovati. Ivanka Pantović je osim povrća u svoju vrtnu parcelu posadila i cvijeće. Nada se da će uzgoj i uspjeti. Ima nevena, ima kadifica i tako, uglavnom bit će svega. Ako bude uspjevalo, a nadamo se da hoće. Zamjenik gradonačelnika Stjepan Kos urbanim poljoprivrednicima je podijelio ugovore na osnovu koji gradsku zemlju mogu obrađivati 2 godine s mogućnošću produljenja. Ugovore su po 2 godine, onda se mogu produžiti ako dobro koriste, znači koriste parcelu onog što je namjenski, onda mogu dalje koristiti ljudi dok im je potrebno. Sreću za dobrim prinosom novopečenim poljoprivrednicima zaželio je gradonačelnik Dražen Barišić. Ističe kako je ovo odlična prilika za ekološki uzgoj hrane, ali i za međusobno druženje. Podrška projektu dolazi iz Ministarstva poljoprivrede. Na otvorenju novih goričkih vrtnih parcela bio je i zamjenik ministra Tugomir Majdak. Podržavamo ovakve ideje realizirane u urbanim sredinama, proizvoditi hranu na zdrav, prihvatljiv način za krajnjeg potrošača. Osim parcela, poljoprivrednici su na korištenje dobili vrtnu kućicu u kojoj se nalazi alat za obrađivanje zemlje te motornu kosilicu kako bi trava uvijek bila uredno pošišana. A ono što je najvažnije, povrće i ukrasno bilje moći će besplatno zalijevati vodom iz bunara koji se nalazi svima na dohvat ruku.
Učenici 6. i 7. razreda osnovne škole Eugena Kumičića izradili su strašila od recikliranog materijala i donijeli u Podbrežnicu, kako bi gorički urbani poljoprivrednici na ekološki način mogli tjerati ptice grabljivice. Prvo polugodište smo skupljali sve te otpade i to, i onda smo drugo polugodište to slagali. Iz grada kažu kako je cilj projekta da najmlađi Goričani educiraju svoje starije sugrađane, pokazujući da se i na jednostavan način može štititi priroda. Izrađujući strašila od otpada, djeca promoviraju ekologiju i čisto tlo. Tako da smo odlučili zajedno donirati građanima strašila od otpada koja će plašiti ptice u gradskim vrtovima. Na kraju su strašila sami strateški rasporedili u vrtu, kako bi bila zaštićena svaka parcela. Od grabljivica štite i urod Luke Matoša, jednog od mnogih goričkih poljoprivrednika koji su od grada besplatno na korištenje dobili svoj komad obradive zemlje. Salate ove godine još nisam kupio, znači da ipak stigne se domaću. Blitvu, treća berba, špinat, zelje, kelj, rajčicu, grašak, jagode za unučice. Svega pomalo, ali imate za cijelu godinu. Najbolji gorički učenici bili su na primanju u gradu. Neki od njih otkrili su nam svoje životne planove, ali da im je nakon školovanja želja ostati živjeti i raditi u Velikoj Gorici. Učenike velikogoričkih osnovnih i srednjih škola koji su postigli najbolje rezultate u protekloj školskoj godini primio je gradonačelnik Dražen Barišić zajedno sa zamjenikom Ervinom Kolarcem i resornim pročelnikom Krešimirom Ačkarom. To će mi biti poticaj da se i dalje trudim i nastavim učiti. Planovi učenika su ambiciozni. Većina njih planira završiti fakultet i pronaći radno mjesto na kojem će moći napredovati. Planiram se baviti, ne znam, programiranjem ili slično tako nešto, a mislim da je za to fair najbolji izbor. Ovi mladi ljudi koji su danas ovdje bili sa svojim obiteljima predstavljaju dobar i kvalitetan rezultat našeg ukupnog rada. Naravno da je to prije svega rezultat njihovih obitelji, a onda nakon toga i suživota koji oni imaju po školama, da li osnovnim ili srednjim školama. S uspjehom njihovih učenika zadovoljni su i profesori. S takvom djecom, darovitom djecom, s rođenim talentom je raditi fenomenalno. Kad otkriješ tako jedan prekrasan dar, lijepo ga je njegovati, kao da brusimo jedan nebrušeni dijamant. Mi smo profesori stvarno ponosni, stvarno to je veliko uložen trud od strane učenika, od strane roditelja. Djeca se trude, rado dolaze na dodatne sate i pokazuju svoj talent svojim trudom, radom i naravno postignućima. Pročelnik Ačkar učenicima je poručio kako nisu vrlo dobri niti odlični, već najbolji u svojoj generaciji, te da je budućnost Velike Gorice, ali i države u njihovim rukama. Tu je i naša odgovornost kao grada da sve moguće, kako infrastrukturalne, tako i intelektualne sposobnosti upregnemo, da njima olakšamo i omogućimo što bolji kako intelektualni, tako i ljudski razvoj, da bi oni to uistinu i postali mladi, uspješni ljudi na koncu. Gradonačelnik Barišić podsjetio je na neke od realiziranih projekata, poput škole i sportske dvorane u Novom Čiču, te dvorane u Rakarju. Najavio je kako će i ovoga ljeta grad uložiti značajna sredstva u objekte i opremu svih škola, te kako je pokrenuta izrada dokumentacije za gradnju kuhinje u osnovnoj školi Jurija Habdelića, jedinoj goričkoj školi koja nema kuhinju. Brzo i bez višesatnog provođenja vremena u ambulantama, građani Velike Gorice imali su priliku provjeriti svoje zdravlje ili od stručnjaka dobiti odgovore na pitanja o svojim tegobama na 6. tjednu zdravlja. Svaki dan bio je posvećen određenom zdravstvenom problemu. Građani su tako mogli obaviti spirometriju, izmjeriti oštrinu vida ili tlaka, te izmjeriti razinu šećera u krvi. Osim toga, upoznali su se i s radom ljekarni Zagrebačke županije. Po prvi puta na manifestaciji je sudjelovala i udruga Hepatos, a sugrađani su se mogli testirati na hepatitis C, koji se smatra velikim javno-zdravstvenim problemom. Možda najviše zbog toga što najveći broj oboljelih, odnosno nosilaca virusa, i ne zna da su oboljeli. Primarno su ugroženi određeni dijelovi populacije, takozvana rizična populacija, intravenski ovisnici, ljudi koji su bili na nekakvim operacijama, osobe koje su imale u životu u povijesti rizične spolne odnose, koji su primali krv. Istina davno, jer u zadnjih 20 godina krv je se testira na hepatitis C kod dobrovoljnih davatelja krvi, a prijenos virusa je moguć vertikalnim putem, transplacetarno, od majke na dijete. A evo i kako su zadovoljni građani ovom akcijom. Akcija mi se sviđa, odazvao sam se radi preventive. Pa jednostavno sam znatiželjna da vidim da li mi je sa zdravljem sve u redu.
Super mi se sviđa akcija i još je bolje kad mi je i čist nalaz. Odaziv građana bio je više nego zadovoljavajuć, a dr. Pervan ističe. Na svu sreću svi su rezultati negativni. Inače, ovu manifestaciju organizirali su Dom zdravlja Zagrebačke županije, Zavod za javno zdravstvo i ljekarne Zagrebačke županije. Gradičani su proslavili dan mjesta koji se tradicionalno obilježava na dan Svetog Antuna. Proslava je uključila brojne sadržaje, pa su se tako mogli voziti mjestom u kočiji koju vuku konji, pucati iz zračne puške, natjecati se u bacanju kamena s ramena ili pak zaigrati na turniru ulica i naselja. Za djecu je, osim vatrogasnog natjecanja u kojem su se borili protiv svojih roditelja, bila organizirana i prva etnolikovna radionica na kojim je radove ocjenjivala priznata umjetnica. Za temu smo crtali staru hižu u gradićima, a ja sam za slobodnu temu crtao jedan brod. Na radionicu se prijavilo 45 djece, a najbolji od njih su i nagrađeni. Organizatori su najavili da će likovna kolonija ići i dalje, a iduće godine planiraju je dodatno obogatiti sadržajima. Manifestacija, znači likovno izražavanje vezano sa baštinom, sa drvenim starim graditeljstvom koje kulturno-umjetničko društvo njeguje i htjeli smo to prenijeti i na sliku, slikom to iskazati da djeca pokažu koliko su kreativni. Proslavu je djelomično zasjenilo vrijeme, no brojni mještani ipak su ostali na otvorenom i dočekali nastup benda Prava prilika. No prije toga rekli su zašto vole svoje mjesto i po čemu su posebni. U gradićima je živjeti uvijek veselo, zabavno, dobra ekipa, ljudi pristupačni, stalno se nešto događa, treba doći u gradiće. Gradići su evo imali tu sreću da su, kada su stvarani, to je jedno mlado naselje, jako dobro planski isplanirani, tako da se zapravo o svemu vodilo računa, tako da mjesto ima jednu dušu, onako dosta je homogeno i čak i sva infrastruktura je došla u gradiće tamo nekih i prije 90-ih nego u mnoga druga mjesta. Na sam dan Svetog Antuna gradićani su imali svečanu misu, a nakon nje položili su cvijeće i zapalili svijeće za poginule branitelje. Mraclin slavi 11. dane Svetog Vida. U tjedan dana manifestacije organizatori su pripremili brojna događanja, od kazališnih predstava, dječjih sportskih igri, večeri poezije, tamburaške zabave do malo nogometnog turnira. Mi čitav tjedan imamo nekakva događanja. Mraclin to može zato što ima određenu tradiciju, ima ljude koji to vole i koji to interesiraju. Središnji događaj manifestacije bio je blagoslov novog križnog drva na Obreži, na dan Svetog Vida, zaštitnika Mraslina. Križ podignut 1930. godina, obnovljen je na inicijativu mještana i župnika velečasnog Đure Saboleka. 1959. godine, na sam Božić, ovdje je, nazovimo to, napravljen krvavi atak pištoljem na korpus spasitelja. Onda su ljudi stavili komad železne štange sa korpusom kakvog su tada imali. Dobrotom vjernika, evo sad je lijepo podignuto jedno primjereno raspelo kao trajni spomen i poziv na jedno istinsko vjersko življenje. Vatrogasci DVD-a Velika Gorica proslavili su svoj veliki jubilej, 140 godina rada. Ta je postrojba oličenja vatrogastva u Turopolju, jer ona je bila preteča javne vatrogasne postrojbe. Proteklog tjedna velikogorički vatrogasci proslavili su 140 godina postojanja. Dugi staž vatrogasnih aktivnosti dobrovoljnog vatrogasnog društva Velika Gorica prikazan je prigodnom izložbom u Muzeju Turopolja i svečanom sjednicom, a sva snaga vatrogastva pokazana je na ulicama Velike Gorice, mimohodom vatrogasnih postrojbi. Pa 140. obljetnica DVD-a Velika Gorica je znači velika svečanost i puno godina dobrovoljnog vatrogasnog društva kroz koje je prošlo 6, 7, čak možda i 8 generacija, preko 1000 dobrovoljnih vatrogasaca koji su bili učlanjeni u naše društvo. Dobrovoljno društvo Velika Gorica za ovu veliku obljetnicu spremala se jako dugo. U mimohodu je sudjelovalo oko 300 vatrogasaca iz 28 društava vatrogasne zajednice grada Velike Gorice te počasne postrojbe vatrogasne zajednice grada Zagreba. Nas u postrojbi ima 98, od toga su 23 operativna člana i 28 muzičara iz puhačkog orkestra. Upravo je 32. susret vatrogasnih puhačkih orkestara u vatrogasnom domu označio kraj slavljeničkog tjedna. Mi imamo tradiciju puhačkog orkestra od punih 86 godina. Znači da
održavamo tu tradiciju vatrogastva, ali i kroz sekcije u vatrogastvu. Mi smo sudjelovali na svih do sada održanih 31 puhačkom orkestru, susretu puhačkih orkestara, pa smo u sklopu naše proslave, da bi zaokružili to sve skupa, dobili domaćinstvo organizacije 32. susreta puhačkih orkestara. Spomenimo kako je dobrovoljno vatrogasno društvo za dugogodišnji doprinos dobilo zahvalnice vatrogasne zajednice i javne vatrogasne postrojbe grada Velike Gorice, a slavljenik je za višegodišnje članstvo članicama i članovima društva uručio spomenice. Veleučilište je šesta odgojno-obrazovna institucija u Gorici koja ima status ekoškole, a treća visokoobrazovna u Hrvatskoj. Ovo prestižno međunarodno priznanje dodjeljuje se na 2 godine. Nakon toga slijedi obnova statusa. Veleučilište Velika Gorica svojim projektima aromatičnog vrta i ekokutka s izložbama recikliranih predmeta zaslužilo je status međunarodne ekoškole, a podsjetnik da se radi o instituciji koja brine za okoliš je i zelena zastava koja je podignuta u dvorištu veleučilišta. Samo smo mi evo napravili jedan vrlo interesantan, ne vidi se baš dobro zbog muzike, spiralni vrt, gdje smo zapravo iskoristili tu ideju dizanja vrta od površine zemlje i zasadili aromatično ekobilje. Veleučilište je šesta odgojno-obrazovna institucija u Gorici koja ima status ekoškole. Ovo prestižno međunarodno priznanje dodjeljuje se na 2 godine. Nakon toga slijedi obnova statusa. Proces dobivanja statusa međunarodne ekoškole je jedan ne tako težak, ali zahtjevan proces koji dokazuje eko promišljanje, razmišljanje i život koji se realizira u tim ustanovama i svaki taj proces ima, dakle, i mora imati podršku grada Velike Gorice kao jedinice lokalne samouprave. Osim podizanja zelene zastave, veleučilište organiziralo i dane otvorenih vrata na kojem su izlagale sve službe, odjeli i odsjeci veleučilišta, a koji je privukao i potencijalne buduće studente. Završila sam školu prije 2 godine, međutim, kako je stanje u državi, ne mogu naći posao u toj struci, pa sam sad odlučila ovdje informirati. Našla sam studij koji me zanima, upravljanje u kriznim uvjetima, pa ću sad prikupiti informacije i nadam se da ću upisati. Kurilovec je bio prepun djece, goričkih predškolaca i učenika od 1. do 4. razreda osnovne škole. Na malim olimpijskim igrama u sportskom rekreacijskom centru mališani su pokazivali svoje vještine u nogometu, rukometu, atletici, gimnastici i borilačkim sportovima. Time su ujedno i proslavili kraj školske godine. Htjeli smo napraviti jedan mali kids day za klince da osjete kako je to kad počinju ljetni praznici, a završava škola sa sportskim aktivnostima. Da malo pokažemo da mi u Udarniku radimo sa klincima, da radimo dobro i da pozovemo što više klinaca za sljedeću sezonu. Malim sportašima nije bilo teško u 90 minuta proći kroz 10 zahtjevnih sportskih stanica. Gurali smo loptu, pa smo trebali lijevo desno, pa smo sa nogama trebali, pa smo igrali nogomet. Matejin razredni kolega Ivan kaže kako mu najbolje pristaje rukomet, a da nema što nije isprobao na malim olimpijskim igrama. Igrao sam rukomet, igrao sam graničara, morali smo provući loptu, pa razne stvari i... morali smo skakati u vrećama. Gdje si bio najbolji? U rukometu. U skakanju vrećama smo pobjedili 4-1. Koga? Ninja Kornjače. A koja si ti bila grupa? Teletabis. Ivanova majka ističe kako je manifestacija idealna prilika da se djeca upoznaju sa danas već zaboravljenim igrama. Ono što sam primijetila ovdje danas je da se djeca baš i ne znaju igrati i da je ovo zapravo jedna dobra manifestacija koja bi se možda trebala češće održavati kao takva, kako bi se klince upoznalo s nekim igrama koje smo mi kod djeca igrali. Recimo, vidjela sam ih tamo, igrali su graničara, skakali su u vreći. Dobro, to ne mogu trenirati, skakanje u vreći, ali u svakom slučaju oni koji možda nešto ne treniraju, ovo će ih možda potaknuti, eto, da se danas odluče i kažu roditelji: upiši me na rukomet, na nogomet, na nešto od svega toga. Iz grada kažu kako djeca ovime upoznaju osnove sportova, što im je i preduvjet za uključivanje u neke od sportskih klubova. Djeca su na Kids Dayu bila pod vodstvom stručnjaka, osposobljenih trenera iz nekoliko klubova. Među mnogima se predstavio i judo klub Fuji, koji okuplja djecu s teškoćama u razvoju. Vršnjacima su pokazivali svoje vještine i učili ih borilačkim zahvatima.
Učenici osnovne škole Eugena Kumičića iz Velike Gorice na jesen bi umjesto papuća mogli nositi startasice. Ideja je to ravnateljice Snježane Pavić, a namjera je pomoći hrvatskoj tvrtki iz Vukovara, domaćem gospodarstvu, ali iz škole izbaciti markiranu obuću. Radimo na tome da zaista zaživi ta ideja, da zaista pokušamo svoj djeci priskrbiti i onima koji mogu i onima koji ne mogu, da imamo domaći proizvod. Zašto startasice? Znači, rekli smo još jednom, zato što mislimo da je izuzetno važno podržavati domaći proizvod, domaće radnike i da na taj način podržimo razvoj grada Vukovara. Putem društvenih mreža inicijativa se iz Kumičića proširila cijelom Hrvatskom, a vijeće roditelja već traži način da svoje djeci omogući kupnju tenisica, jer 100 kuna koliko će po djetetu one koštati nije svim roditeljima jednostavno izdvojiti. Treba podizati svijest učenika, znači da se kupuju hrvatski proizvodi, proizvodi koji se znači proizvode i rade kod nas i znači da učenici naše škole ne pokažu samo da su pametni, već da su im odno svješteni. A što im je važno kod obuće i što misle o tenisicama tvrtke Borovo, rekli su i sami učenici. Pa da su udobne, da su lijepe i da možda mogu svjetlet kad udariš. Naša bih u školu i kako se zove, ne bi ih zamazao i ne bi ih uprljao. Ja bih isto htjela imati bijele, samo imam i flomastere za zavjese i uz jednu torbicu koja se može bojati. Evo danas mi je u školi, bi ih ofarbala. Akciju je podržao i velikogorički gradonačelnik koji će nabavu startasica pomoći s 20.000 kuna. Na velikogorički Brass Festival stigli su vrhunski svjetski umjetnici. Riječ je o glazbenom projektu koji se u Hrvatskoj održava samo u Velikoj Gorici uz još 4 takva festivala u Europi. Zanimljivo je to da renomirani svjetski skladatelji inspirirani brasom svake godine napišu neko novo djelo. Svjetski poznati orkestar Bobana Markovića otvorio je jubilarni 10. velikogorički Brass Festival. Prvi put festival je na otvorenom, prvi put na programu je i romska glazba, a upravo se ta kombinacija pokazala dobitnom. Orkestar Bobana Markovića, najbolji orkestar ovog žanra, dakle romske glazbe, ja mislim na cijelom svijetu, jer su gostovali na svim kontinentima i na svim glazbenim festivalima. Mislim da je doprinijelo ovome i što smo izašli van po prvi puta na Brass Festivalu i nadam se da će se to nastaviti. Ljubav za našu muziku moraš zaigrati. Ova publika je zaigrala kod vas u Gorici i nije me nešto začudilo. Ali klinci koji su se popeli sa nama na bini, koji su nam toliko snage dali, koji su produžili naš nastup pa boga mi za sigurno pola sata, možda jače. Prvi nastup pred goričkom publikom Boban Marković i njegov orkestar kažu neće nikada zaboraviti. Publika je bila odlična, a iako su nastupali diljem svijeta, prvi put im se dogodilo da se djeca popnu na pozornicu i postanu dio spektakla. Pa osjećaj je fantastičan jer mislim da je jako teško održavati energiju 10 godina, a evo i kad publika ovako pjeva na koncertu, onda mislim da se stvarno sve isplati. Mnogi su u Gorici uživali i na najvećem kantautorskom festivalu u Hrvatskoj, Exposure Music Festivalu. Njegova posebnost je u zamijenjenim ulogama publike izvođača, te u inovativnom predstavljanju kantautorskih djela. Ovogodišnje četvrto po redu izdanje Exposure Music Festivala u 2 okupilo je 15 kantautora iz Hrvatske, regije, ali i šire. Iz SAD nam je došao Doug Andrews, iz Austrija je došla Claudia Hideberg,
ako se tako izgovara, moram priznati da ne znam. I znači imamo i škotske ovdje Stuarta Nevila i još nam iz Engleske došao Jack Roots. To su znači baš ljudi koji dolaze iz daljnjih zemalja koji nisu baš neka naša tu regija ili nešto i nisu neko naše govorno područje. Tako da ono, presretni smo radi toga i eto. I svake godine se širi, imali smo prijave isto iz raznih dijelova Europe, neke stvari nismo mogli zbog budžeta priuštiti se, znači platiti neke putne troškove. Riječ je o najvećem kantautorskom festivalu ne samo u Hrvatskoj, već i u ovom dijelu Europe. Radi se o inovativnom predstavljanju kantautorskih djela, čija je posebnost u zamijenjenim ulogama publike i izvođača. Naime, 8 pozornica složeno je u krug kao svojevrsni Stonehenge. 8 izvođača izvodi jednu pjesmu po krugu i tako se redoslijed ponavlja. Publika je okružena izvođačima i nalazi se u centru zbivanja. Ovaj festival pokrenula je udruga Izlaz u suradnji s Pučkim otvorenim učilištem Velika Gorica. Svako od njih prezentira sebe na neki način, međutim ono što je nas privuklo da zapravo sudjelujemo zajednički u ovom projektu je upravo ovaj koncept gdje je publika unutar jednog kruga kojeg čine kantautori sa svojim predivnim izvedbama i vi zapravo ono kako oni još kad dođe večer to je još posebnije budući da se na svakog kantautora pali svjetlo u onom trenutku kad on nastupa i zapravo taj ugođaj je predivan. Festival nije natjecateljskog karaktera već je njegov cilj promocija kantautora s jedne strane te promocija Velike Gorice kao jednog od festivalskih gradova s druge strane. It's very interesting the way it's set up with the 8 stages. Jako je zanimljivo način na koji je postavljen s 8 pozornica jako se razlikuje od ostalih. Dobra je vibra. Svi se dobro zabavljaju i slušaju različite glazbenike. Da je vrijeme bolje, bilo bi čak bolje, ali je lijepo. Prema komentarima izvođača, ali i publike, možemo zaključiti da se radi o uistinu jedinstvenom festivalu, čije novo izdanje željno iščekujemo i na godinu. Pratili ste City Pulse. Vidimo se ponovno za 2 tjedna. Želim vam ugodan nastavak dana.